Unatoč ovim poskupljenjima, građani imaju dosta štednje, zapravo preko 35 milijardi eura. Mnogi će uložiti u državne obveznice, čija je prodaja počela danas. Hoće li to učiniti i moj gost, saborski zastupnik Rajko Ostojić? Odmah ću ga upitati. Neću. Nemam ja nikakve obveznice, nikad nisam trgovao vrijednosnim papirima. Imam nekakve dionice braniteljske iz 91. koje nisam nikad konzumirao. Možda su i propale, možda je država propala, možda je država prodala i te moje dionice, tako da ne. Nemate s čim, ako nije indiskretno, ili ne vjerujete u taj koncept? Pa ja, niste mislim, taj tip možda kao Butković? Pa upravo tako, ja nisam taj tip, dakle nije mi trebalo glasovanje u bitke, naprosto stavi potpuno moj je tu jasan, ali s druge strane ovo je čista kupovina glasova. To mi posjeća na IPO, dakle iz 2007. 2008. koje je napravio Sanader, kada je ponudio građanima da ulože u dionice THT-a, jel? Neposredno predizborno, i upravo zato između ostalog je dobio izbore. Ako se sjećate, tad su dvije privatne tvrtke napravili za mjesec dana IPO, jedna je danas uspješna, iako je dionica pala nakon 20% nakon mjesec dana, a druga je među vremenu propala. Dakle, obveznice, ne znam ništa, nisam ekonomist, nisam financijski stručnjak, čista kupovina, uzimanje, sami ste sad rekli 35 milijardi, ja sam mislio da je 30 milijardi, 35 milijardi eura je tu u bankama, tamo je kamata koliko, 0,1, 0,2, 0,3%, država nudi više, 10 puta više navodno, dakle ne proklamiram, samo govorim navodno, i oni koji će htjeti, vjerojatno će kupiti. Čuje da je moj gost sljedeći kolega koji se puno bolje bavi financijama, baš ću vas slušati da ništa vam kaže. Da, mislite na Arsena Bauka, on je ono što se kaže punko brod, barem prema imovinskoj kartici. Da. Ali nije se izjasnio jučer oko toga hoće li kupiti ili ne, iako ga je ministar financija koji mi je bio prije gost iskoristio kao reklamu. Je, pa je rekao reklamu, to mi je znao, ali i bivši ministar financija ga iskoristio za reklamu. Ja sam ga sad sreo Arsena u Saboru, rekao sam ja o tebi neću ništa, molim vas ništa. Duše, znači bivši SDP-ov ga je i sadašnji HDZ-ov. Bivši ministar Lalovac prošlog tjedna mi je ovdje reklamirao jedno 10 minuta te obveznice. Listom i ekonomski stručnjaci doduše kažu da je to dobra stvar i ideja. A u obrazloženju te kritike, dakle, ili teze da je ovo PR trik, nekakav ministar financija mi odgovara da nema to veze s time, da je recimo tih 65 milijuna eura koliko je minimalno s kamatom cijena koštanja toga duga za državu nakon dvije godine, država mogla da se zadužila vani kod nekih institucionalnih investitora, dati dakle van tu lovu, a ovako će dati svojim građanima pod istim uvjetima. Upravo tako, kupio glasove. Dakle, ista šema, Sanaderova šema, IPO, THT-a ili slična stvar, ali ja imam jednu povijesnu stečevinu, dakle, kao klinac sam se sjećam da sam nalazio kod kuće u stanovima, negdje nekakvim škafetima, ove obveznice ili nešto slično se to zvalo, papiri koji su bili za izgradnju autoputa Zagreb Split, 72. 73. 74. i to je na kraju bilo list papira koji je propao. Dobro, ali to je sad, pitao sam druga za tu država, tezu gospodina Damira Novotnija, kaže da nije to za usporedbu. Nije, naravno da nije, ali na današnju Hrvatsku i to da imamo euro, gdje u najmanju ruku niko to ne bi pustio. Čuo sam da smo među 15 najrazvijenijih, iskoristio sam prigodu dok sam vas čekao, pa sam pitao ChatGPT, grohotom se nasmijao, Hrvatska ne spada ni u narazvijene, niti 15 najrazvijenijih. Dakle, sigurno umjetna inteligencija ne podržava našeg premijera koji misli da smo 15 najrazvijenijih. Možda po statusu, jer smo dio, kao što je malo prije objasnio, Evropske unije i monetarne, dakle, unije, ali to je naprosto reputacijski. Ali razvijenosti, daleko, daleko. U Europi smo 25. 24. po nekim parametrima, a u svijetu vjerojatno 50. ako ne 70. Da, imate još dodatak jedan Plenkovićev oko toga. Rekao je u Karlovcu na jednom stranačkom skupu uz ovu tezu o 15 najrazvijenijih država među kojima smo mi, da za 7-8 godina će ljudi vagati isplati li im se ostati u Hrvatskoj ili otići van, jer ćemo tad mi biti na razini prosjeka Europske unije. Skeptičan sam, daj Bože. Ali sam skeptičan, evo je jedan moj poznati upravo digao ruke od daljeg ulaganja u nekakve, primjerice, hotele, u turizam. Je naprosto radna snaga i električna struja koju je malo prije upravo premijer spominjao je otišla iza njih jako, jako puno, a da ne govorimo o radnoj snazi. Tako da sam skeptičan. Mislim da je naš demografski problem veliki, ako ne najveći u Europi, jedna od država u Europi, u 15. sigurno najveća. Gore su stanju samo Ukrajina, gdje je 10 milijuna ljudi otišlo vani i ko zna koliko mladih ljudi, nažalost, poginulo, što muškaraca, što žena. Oni su u demografskom slomu, a mi smo skoro
pri demografskom slomu. Što se tiče njegove izjave 15, tu bi premijer apsolutno nije jasan. Zna da je pogriješio i dalje vrti istu priču, apsolutno mi nije jasan. Nemoguće, dakle, nismo najrazvijeni, točka. Kaže Radimir Čačić možda na Balkanu među 15, ako ih ima. Pa dobro, on je išao u drugu krajnost, tamo smo drugi. Na Balkanu smo drugi iza Slovenije. Pa to je Eurostat ili Eurostat. Eurostat, zum zum zum, par brojki i izbacite sve GDP, postotak zaposlenosti, nezaposlenosti, udio u istraživanju, dakle imate udio u istraživanju razvoja inovacije, dakle plaće, postotak ljudi koji su upisali doktorat, završili doktorat. Imate cijeli niz parametara koji se može napraviti, između ostaloga to radi i WEF, dakle Međunarodni monetarni fond, ali radi i institut, mislim da je iz Luzane, švicarski institut koji je tu sjajan. Mi smo tu uvijek tamo negdje 50, 60, 70. Kažete kamo sreće da bude tako za 7-8 godina. Ima tu i ocjena nekih kojima, dakle, ne morate nužno ne vjerovati jer su iz druge političke opcije kao što premijer jeste, recimo procjena Svjetske banke na jednom skupu nedavno u Hrvatskoj, da do 2035. Hrvatska bi mogla zaista dostići taj, što je nepunih 15 godina, taj rang prosjeka Evropske unije, sad smo do 75%. Ali prosjeka? Ali prosjek je prosjek, ima na 25, znači prosjek je 12,5. Dakle, pitanje je koliko ih ima iznad prosjeka. Sada, po mojim informacijama, je ih 18. Znači, samo znaš, zadnjih 7 koji smo ušli, dakle, Bugarska, Rumunjska, nažalost i Hrvatska je bila, su unutra. Dakle, prosjek je Gaussova krivulja. Ne mora biti prosjek 14. Može biti 18 iznad prosjeka ili 5 ispod prosjeka, a da prosjek bude 75%. Dakle, sumnjam. Inače, naravno, predviđanja Svjetske banke, međunarodnih fondova ili međunarodne IMF-a, jel, fonda treba uzimati sa zrnom soli. Znate da su njihove procjene kvartalne i stubokom se razlikuje. Ja sam to naučio prije 25 godina kad sam krenuo u politiku, onda sam biti shvatio koliko je razlika među nas koji se bavi prirodnim znanostima i njih koji se bave društvenim znanostima. Mi kad vidimo, nažalost, preparat, to je tumor, to je karcinom. Moramo odmah zvati pacijenta i reći mu imaš karcinom, imaš rak ili imaš helikobakter infekciju. Dakle, imaš nešto što je točno. Oni uvijek u svojim predviđanjima govore ako se steknu uvjeti, ako bude zapošljavanje, ako dolaze ljudi iz drugih krajeva, onda će rasti BDP. I zato i Svjetska banka i svi mijenjaju to kvartalno. Naš rast za ovu godinu treba biti preko 2%, na kraju će biti 1%. Po istim tim parametrima Svjetske banke, koja nas sad ubjeđuje da ćemo 2035. biti iznad EU. Imaju oni tu jedan ali, kažu, to se može dogoditi ukoliko bi se provele neke reforme. E, onda je vjerujem. Ali ko će provesti reforme? Ovi sigurno neće. To misle pravosudna reforma, reforma zdravstva i tako mirovine, dalje. Mirovine, vjerojatno, mirovine, da. Da, gdje smo mi tu sad onda u toj cijeloj priči? Prije svega s reformom zdravstva, evo. Pa nažalost, možemo početi. Jako mi je tu žao, zbilja mi je žao. Žao mi je čak onog bivšeg ministra, mislim, po pitanju reforme Kujundžića, kojeg je nam osobno puno bolje nego sadašnjeg ministra, koji je bio odličan liječnik, odličan gastroenterolog, dosta tvrd čovjek, dakle čovjek koji zna upravljati sustavom, ni napravio ništa. Dakle, zbilja ništa. Otišao je kako je otišao, ovaj nasljednik također 3 godine, 0 bodova. Ok, bilo je COVID, bilo je problema, ali baš je u tim krizama trebao napraviti nešto. Kriza po kineskim ima 2 znaka. Kriza, jel? Prvo je, dakle, opasnost, a druga je prigoda, prilika. Ovu drugu treba koristiti. Ovu drugu. Svaka kriza je prilika. Nije to evropski, američki, nego to je baš pravi kineski izum, jel? Jer oni znaju pismo već 5 milijuna godina. Dakle, svaka COVID kriza je trebala biti prigoda da napravimo reformu, da ljude prilagodimo. Ok, nešto se napravilo, koristimo Zoom konferencije, koristimo telemedicinu, barem u medicini, koristimo neke druge stvari koje nismo prije. Dakle, bolje se dezinficiramo, postajemo samodostatni u, ne znam, u običnim dakle, rukavicama i sličnim stvarima. Ali reforme prave, strateške, nažalost, nema. I ono što me brine me, a tu je zdravstvo postala žrtva vlastitog uspjeha, što će se dešavati sljedećih godina, sljedećih dana i mjeseci u Zagrebu, gdje se sve zagrebačke bolnice istodobno zbog opravdanih razloga, potresa i NPO-a idu u rekonstrukciju, obnovu. Toga me jako, jako strah. Ne plašim ljude, ali me je strah.
Dobro, uvjeravaju odanda da je sve to organizirano kako treba i da će svi biti namireni, odnosno dobiti ono što im treba. Bili ste u toj situaciji u kojoj je Zbero, što on to krivo radi sad, recimo? Mislim, čini se u ovoj raspravi s liječnicima kao on je u nekakvoj dinamici s njima, odnosno tu je nekakva tenzija, ne ide niz dlaku. Kao, pa gledajte, uvijek kad se govori o reformi zdravstva, onda se priča o tome da ko god je pokušao, uvijek je naletio na te iste lobije i onda odmah odustao. Sad kao ovo nekak razmjena paljbe i mišljenja, izgleda kao da Beroš nešto gura, a što ti neki lobi ne žele, ili? Ima tu istine, to je nedvojbeno, i on je ministar zdravstva, dakle ministar nas, građana, ne liječnika. Dakle, komora i sindikat brane liječnike, medicinske sestre brane njihova komora, tako da se on tu postavio, ja ne znam, sve parametre relativno okej. Da li je obećao, pa nije izvršio, to ne znam. Ako je obećao, nije izvršio, onda je u problemu. Ali poznavajući nas liječnike, mi ne možemo obećati pacijentu da će živjeti ako znamo da neće živjeti. Dakle, ne možete. Dakle, tako je u policiji. Ne možeš nešto obećati što ne možeš realizirati. Ne znam što je obećao, ali ako je obećao, ponovit ću, nije izvršio, u velikom je problemu. Komora je napravila, dakle, anketu vrlo, vrlo dobru, vrlo jasnu. Lege Artis, 94% liječnika je reklo da je spremno za prosvjed, pa čak i štrajk, bore se za svoja prava. Osobito, ja mislim da to treba napokon riješiti, te takozvane robovlasničke ugovore koje naprosto treba riješiti, koji su možda imali smisla prije 20, 30 i nešto više godina svugdje diljem svijeta, ali danas definitivno nema. Danas moramo svakog liječnika, svakog radnika, svakog konobara, vozača tramvaja ustaviti, zadržati u Hrvatskoj nekim drugim beneficijama, a ne jednim tvrdim robovlasničkim ugovorima koji su u konačnici kontraproduktivni. A kako naći tu balans? To sam pitao i predsjednicu Hubala kad je bila ovdje. Činjenica je da te specijalizacije nitko gotovo nije zainteresiran za hitnu i još neku, a pogotovo ako neka od specijalizacija nije u Zagrebu, jer svi žele raditi u ovih 17 bolnica u Zagrebu, niko ne želi biti liječnik obiteljske medicine ni u selu, odnosno nekom manjem gradiću blizu Zagreba. To je nešto što se dešava već 30-40 godina u diljem svijeta. Dakle, imate pomak istočne Europe u zapadnu Europu liječnika i zapadne Europe u Ameriku, odnosno iz Kine u Ameriku, odnosno Japan u Ameriku. Svaki treći liječnik koji danas radi u Americi nije završio medicinski fakultet u Americi. Uvezen je sa istoka ili sa zapada. To se dešava naravno svi čiji u Hrvatskoj, ne samo u tom pogledu, nego u pogledu iz sela u grad. Tu kasnimo za zapadom. Zapad je već prije 20 godina krenuo, ako ne više, iz grada u selo. Da li će nam ova COVID kriza, mogućnost koju nas puštaju ovi nomadi, mi naravno liječnici ne možemo biti nomadi, ne možemo liječiti telemedicinom, omogućiti da mi shvatimo, napravo i mi Hrvati, da je super živjeti u Zagrebu, raditi u Zagrebu, ali da je možda bolje, sada ne govorim, živjeti u Zaboku, Svetom Ivanu Zelini, Krapini ili negdje druge, ja osobno mislim da je to super. Ja sam na Jarunu i ja moram biti iskren, sam ih 2 mjeseca sam išao 5 puta u Slovenu, sjeo auto do Krškoga, znate koliko? 40 minuta. Ok, možda sam malo brže vozio. Znači, bliže mi je nego Karlovac. Dakle, ulaskom u Schengen otvara nam se mogućnost te nekakve komunikacije. Teško je da to odgovorim na to pitanje, ali mislim da mi kao dobra turistička zemlja, i tu mora ministar turizma i predsjednik Hrvatske turističke zajednice reći i narediti gradovima u Primorju, osobito Dubrovačkoj, Neretvanskoj županiji, da liječnike, sestre i bilo koji drugi kadar daje im bolje uvjete, daje im stanove, unajam stanove, daje im beneficije, neke slične stvari. Ja mislim da se to može popraviti. Nažalost, svi župani i gradonačelnici kažu decentralizacija, decentralizacija, a onda kad imaju problem sa ljudima, kaže krivo je ministarstvo, makar bila i njihov ministar. Jel? Mislim da tu mora biti jedna bolja interakcija od Slavonije do Dubrovačko-neretvanske županije. To je jedan od načina. Privući ljude boljim uvjetima stanovanja, života, dječjih vrtića i svih ono što ljudima fali. I osvrnimo se na kraju na ovu aferu koja trese zdravstva, mislim tu na slučaj pacijentice Line Budak. Što biste učinili da ste sad ministar zdravstva vi u tom slučaju? Izrazito teška situacija. Ja moram biti iskren da ja naprosto ne mogu shvatiti se tako nešto uopće moglo desiti. Ne znam meritum, ali znam protokol u mojoj klinici, znam protokol kako mi radimo. Dakle, ja sam gastroenterolog i naravno indiciram kolonoskopiju mojim kolegama na klinici, imam 20 gastroenterologa. Ako neko od njih, iako je to moj pacijent Marko Marković, operira mu polip od centimetra ili 2 cm ili 5 cm, nalaz dolazi njemu na stol, on kaže što treba napraviti i kaže javite se nadležnom gastroenterologu profesoru Ostojiću. Dakle, da li je tu procedura poštovana, ja to
naprosto ne mogu shvatiti. Negdje se desio problem, očito, da li subjektivni, da li objektivni. Nadam se da će pacijentica biti zdrava i da će svi oni koji su bili u tom slijedu nešto naučiti, mi koji nismo radili i nismo... Mislim, kažete, postoji procedura i postoji protokol, je, ali može nešto se dogoditi i mimo tog protokola. Pa naravno. Ili moguće da neke stvari u protokolu koji, ne znam, traje 10-20 godina, nisu dobre. Pa jednostavno se na samo jednom slučaju pokazalo da je manjkav. Je, mi naše protokole updatiramo kontinuirano i trajno. Zato je ključno da onaj koji je radio, koji je operirao, koji je napravio biopsiju, koji je skinio polip, on mora dobiti nalaz. Bez obzira što je njegov takozvani vodeći liječnik netko drugi. On mora vidjeti, jer on zna gdje je operirao, gdje je napravio biopsiju, mora potpisati i zvati pacijenta i zvati svoga vodećeg liječnika, kolegu. Kod nas to, mi imamo svaki utorak, ja sam gastroenterolog, ponovit ću, tim za probavne tumore, svaki utorak, svaki pacijent koji je ti 7 dana obrađen, plenarno o njemu raspravljamo. Mi, internisti, kirurzi, patolozi, radiolozi i kontinuirano, trajno, to radimo već neki 20-30 godina. A dobro, što je s tim nalazima? Kako i gdje se oni predižu? Jer ovdje, koliko sam shvatio, gospođa je došla, pitala to sve, oni su rekli da, a nije bio taj ključni unutra i onda je ispalo da je njezina odgovornost da se ona nekome javi nekada. Mi smo to savršili, poštujemo stari dobri nalaz, dakle, poštujemo da taj nalaz pošaljemo poštom, ali svim pacijentima kaže da mogu pogledati na e-građaninu. Dakle, i pošaljemo mailom. Imamo trostruki način slanja nalaza. Dakle, potpuno urgentno. Poštom, stari, dobri način, e-građanin, onaj ko je informatički pismen, naravno, ranjive skupine, stariji ljudi, dakle, nisu tako možda elektronički pismeni, i treće, i mailom. Dakle, to je nešto što se naprosto mora poštovati. To je must. Tu nema... Dobro, dakle, to ide s te strane. Tako je. Liječnici obavještavaju pacijenta da je nešto problem, da nije u redu. Da je problem. A ne treba pacijent čekati 2 tjedna i zivkati svaki dan da pita ne. Je li to kod moje mene motor. U bolnici ne. Kod mene u bolnici. Mislim, vi ste rekli malo prije u onom razgovoru kad smo pričali da. O rješavanju problema, da kad vidite tumor, da onda zovete pacijenta da mu kažete da ga ima. Da ga imamo. Da, ja osobno... Mislim, imam... tu očito toga nije bilo, jer nije. Po kronologiji koju smo čuli od jednih drugih, to se nije dogodilo. Visoko vjerojatno nije, očito nije. Dakle, očito nije. Tu treba biti potpuno obazriv, reći pacijentu da ima tumora. Ja sam rekao, ko zna koliko tisuća puta, morate biti obazriv, ja imam nekako iskustvo, kažem u startu kad vidim da će biti tumor, da se očekuje nalaz, da očekujem takozvane nemirne stanice. I onda vam pacijent za dan, dva kad dođe sa nalazom, kaže imam li ja tumor, imam li ja rak. Dakle, tu ne smijete biti jasan, konkretno u prvoj minuti. Morate pacijenta pripremati, a svi mi koji se bavimo pacijentima koji nažalost imaju tumore, već znamo 90-95% slučajeva da će pacijent imati tumor. To se vidi iz endoskopskih, slikovnih, radioloških, ultrazvučnih ili nekih drugih metoda i pretraga. Tu treba biti onako baš potpuno empatičan. Ovdje ne znam što se desilo, ne ponovilo se više u Hrvatskoj, ukratko. Hvala vam, gospodine Ostaviću. Hvala vam.